završava, već se daljnje stručno usavršavanje, Uvati čast, ispunjavati prisegu. Jamčim! Preuzmi zastavu! Završili školovanje za hrvatske vojne pilote u pilotskoj školi središta za obuku Hrvatskog ratnog zrakoplovstva Rudolf Perešin. Veliki dan za Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, za školu, za sve instruktore, ali prije svega veliki dan je to za naše nove pilote. Zato mi je prisustvovati ovom događaju koji je važan kako za hrvatsko zrakoplovstvo, tako i za mlade pilote. Nešto sasvim drukčije. Čestitam na tome, to nije mala stvar. Vaša zvijezda će kao zvijezda svih velikih onih koji žive intenzivno i vjerujem dugo, ali intenzivno, ova letačka zvijezda će sjati kratko. Kao zvijezda vrhunskih sportaša u vašim životima.